znate i zaista je teško. Ne znam što možete očekivati, evo ja se nadam, ja ću jednostavno nikakve doktorske dizertacije u par riječi pokušati progovoriti, kako ono u Podravki kažu, od srca srcu. Za ovo današnje slavlje najviše me potaknula rečenica, a majka je njegova brižma čuvala sve ove uspomene u svom srcu. Kad gledamo Marijin život, dva puta u evanđeljima se spominje Marijino srce i uvijek kaže da je Marija pohranjivala sve te svoje događaje i prebirala ih u svome srcu. Ko je Marija i kako je njezino srce? Možemo se pitati danas kad slavimo za nas svetkovinu srca Marijina. Marija je prije svega žena i majka. Ona je imala ljudsko srce isto tako kako imamo i mi. No kad gledamo malo bolje i kad se zamislimo, možemo vidjeti da je to njezino srce dosta drugačije od našega. Naime, uza sve ono što je proživjela u svom životu, možemo se i prisjetiti od samog navještenja da će roditi Sina Božega, onaj strah koji je morala pretrpjeti i preživjeti i pitala se kako će to biti kad ni muža svoga ne poznaje, pa sve do toga da je rodila u štali, morala je bježati sa sinom, pa evo danas vidimo Isus ostaje u hramu, oni kreću kući, najednom se pita gdje je moj sin.